Zovem se Jozo Miše, Miki. Vidio sam kako to sve skupa ide po Evropi, odnosno po svijetu, jer sam putovao stalno. I došao sam na ideju da i sam tako napravim. Priko dana, ja sam više bio pod more nego nad more. Ti ideš doli, ti nikad ne znaš šta će biti. Ovo je ona draž. Ne uveličavam taj posao. Ali vi morate biti psiholog. Vi morate u očima čovjeka vidjeti, kad vidite s njim prvi put podmore, a on ne zna šta će, on drče, morate ga najprije smiriti, pripremiti vama i onda polako, lagano ići s njim podmore. Kroz ronjenje, jedan čovjek, jedno dijete, najprije uči kako pomoći sebi, a i drugome. Sa ovim ljepotama naše zemlje, našeg podmorja i svega toga, smo tu bili jako popularni. Bilo je teško. Bez prave ekipe nema ni pravog uspjeha, nema ni pravog centra. To je fundament. Ja sam Ivo Miše, voditelj ovog našeg malog obiteljskog biznisa, odnosno našeg rovnjačkog centra. Imamo tim ljudi tu pravi, imamo kolegu našega Marka koji je isto preko 20 godina koji je sudjelovao u tome. Marko Draženović, bavim se već 23 godine sa ronjenjem. Puno ronioca što smo obučili, puno njih se vratilo nazad. Mene je Marko isto učio roniti, i s Markom sam ja i počeo. Moje ime je Relja Marinčić, ili znan a.k.a. Roki, ovdje na ronilačkom centru. Kod nas je ovdje filozofija ne smije se ništa dogoditi. Znači sigurnost broj 1. To je najbitnije kad čovjek prvi put ide podmore, da ide kod stručne osobe. I pored svega toga, vi morate voditi računa opet o ovom drugom dijelu života sa ljudima. Znači znati sa ljudima. I tako se stvaraju prijateljstva i poznanstva. I baza svega je upravo prijateljstvo s tim ljudima koji više nisu gosti, nego su biti prijatelji ovoga centra. Oni ti postanu zapravo obitelj, ajmo reći, na neki način. Ovaj centar već 36 godina postoji, a i dan današnji tu ima ljudi X koji to još uvijek ne vjeruju. Da je meni jasno važniji podmore nego napijat. A vi to ne možete opisati, vi to morate doživjeti, taj osjećaj. Mene je najviše privuklo to bestežinsko stanje ispod mora, to lebdenje, kad se ti spuštaš niz te zidove. I kad si ljut, znaš, i bijesan na cijeli svijet, ti skočiš, zaroniš, odradiš taj zaron, izađeš van, zaboraviš sve ono što si. Malo pobjegneš od te naše stvarnosti. Ulaziš jednostavno u jedan novi svijet.
Mi stojimo ovdje i čekamo. Ali nećemo stati, mi idemo dalje.